Još jednom dobar dan i dobrodošli u povodu tiskovne konferencije na kojoj zapravo predstavljamo osnivanje Odbora za poljoprivredu Domovinskog pokreta. Stav je Domovinskog pokreta i ono što kanimo provoditi takvu politiku koja zapravo ide u smjeru valorizacije naše cijele domovine na tragu toga da gdje je težište resursa, da tamo bude i težište zapravo administrativne uprave, ovisno o području o kojem govorimo. Kad govorimo o poljoprivredi, složit ćemo se svi da je to mjesto Slavonija i grad Osijek, i stoga će intencija Domovinskog pokreta biti zapravo decentralizacija ministarstava na način da Ministarstvo poljoprivrede bude smješteno u gradu Osijeku, ponavljam, kao glavnom gradu Slavonije i Baranje i Srijema. A jednako tako, kako ne bih zapostavio i ovaj dio od Vinkovaca i Cvrperiju i Spačvanski bazen, jednako na tom tragu smatramo da uprava Hrvatskih šuma treba biti smještena u gradu Vinkovcima. Slobodan sam evo i u najavi posjet u Dalmaciji i gradu Splitu najaviti da na istom tragu ćemo se zalagati i zalažemo se da Split dobije Ministarstvo turizma, ali jednako tako i sve druge djelatnosti poput upravljanja prometom na moru, ali jednako tako i akvakulturom, da jednako trebaju biti locirani duž Jadranske obale, odnosno tamo gdje su nam resursi. Imao sam još jednu temu, sad tu Mario nije. Samo sekund, još ovaj, šta bi još Mario? Još mi nešto zvonilo. Šume Hrvatske. Šume Hrvatske sam rekao. Ništa, to ću onda završiti. Toga je bilo zadovoljstvo, evo nas nekoliko iz koordinacije Odbora Domovinskog pokreta doći upravo ovdje u Osijek i, kao što je rekao gospodin Penava, dakle, sa radošću najaviti decentralizaciju Hrvatske, sukladno tom načelu da tamo gdje postoji proizvodnja, razvoj, tamo se treba i upravljati, jer se tada najbolje na taj način prepoznaju problemi koji postoje. Nije bilo puno dvojbe da Ministarstvo poljoprivrede u tom procesu decentralizacije treba i mora biti upravo u Slavoniji, gdje su ti golemi razvojni potencijali. Tako da još pored toga, isto tako je zadovoljstvo da mladi ljudi poput gospodina Grgića će činiti okosnicu toga odbora, s time da je evo, on jedan od primjera koji je i obiteljski, od praktičnog djetinjstva i u praktičnoj proizvodnji, a osim toga je vrhunski školovan upravo za poljoprivredu. A treća stvar je, dakle, da se on upravo školuje, da postoji taj obrazovni resurs, to znači da postoji sveučilište, odnosno poljoprivredni fakultet u Osijeku. Evo, tako da smo sa zadovoljstvom došli i nadamo se da će i druge državne institucije postupati na isti način. Gdje ću svakako svo svoje iskustvo svečano i na radu na obiteljskom OPG-u, a također svojim znanjem, i evo nadam se da ću kao budući doktor znanosti biti u prilici nuditi kvalitetne rješenja za poboljšanje hrvatske poljoprivrede.